A sad kad su djeca, nadam se, već otišla spavati, vrijeme je za redovnu nacionalnu rubriku Crkvena pedofilija. Riječki nadbiskup Mate Uzinić u suzama je otkrio pojedinosti slučajeva zlostavljanja maloljetnika u Riječkoj nadbiskupiji. Zatražio on i oprost za nedjela koje su se događala proteklih nekoliko desetljeća, a ona u koje su uključena i djeca prijavljena su DORH-u. Radi se ukupno 13 dječaka u rasponu od 6 do 13 godina. Da, za pohvaliti je da je ta pedofilska grozota koja se događa u katoličkoj crkvi konačno došla i do srca nekog hrvatskog nadbiskupa. Nadbiskup Uzinić navodno i prije ovog šokantnog izvješća o svećeniku Milanu Špeharu bio angažiran na otkrivanju i kažnjavanju crkvenih pedofila. Ali na što se zapravo sve to svodi? I na što se i ovaj slučaj svodi? Koliko nam je poznato, trenutno živi u Italiji, u nekom zatvorenom benediktinskom samostanu molitvi pokori. Dakle, umjesto u zatvoru gdje bi završio svaki drugi pedofil, crkvenjak, pokvarenjak završi u zatvorenom samostanu. U Italiji, fino vino, pogled na more, obilni obroci. Ondje mu je valjda najveća kazna što ga dvore časne sestre, a navikao da ga dvore dječaci. Dakle, crkve su samostani neka vrsta azila za pedofile. Pa potom ispada da oni zapravo nisu pedofili, nego azilanti. Mogli bi se neka lijeve udruga malo angažirati oko njihovog statusa. Ali to vrijedi za stare pedofile, za one koji su u penziji ili pred penzijom. Ove mlađe se rasporedi u drugu župu, jer nedostatak radne snage. Ostavio sam ga ondje zbog toga što je župa Sotin mala župa. Mi nemamo dovoljno svećenika u biskupiji. Možda da Nepalca kojeg uzmete, ili Indijca, nisu neki veliki katolici, ali bar nisu pedofili. Djeca na vjeronauku vam sigurno ne bi zamjerila. Pomozite mi da svakog zlostavljača onemogućim u daljnjim zločinima. Ovom se apelu treba svaki roditelj odazvati tako da više ne šalje djecu na vjeronauk. Jer to izgleda jedini način da se crkvene zlostavljače onemogući u daljnjim zločinima. Obzirom da je treba nekoliko desetljeća i desetine žrtava da ih se otkrije. A stvarno nije bio problem utvrditi da Milan Špehar nije baš normalan. Čovjek je doktorirao s dizertacijom Problem Boga u djelima Miroslava Krleže. Odmah se moglo znati da je lud ko puška. Eto, tako je stanje nacije bilo ovog tjedna. Biće valjda bolje idućeg petka. Do tada, hvala na pozornosti i lakovno.